you Na prethodnom nastavnom satu smo pročitali bajku Sretni princ i ukratko smo govorili o nekim njenim elementima. Odredili smo temu bajke, vrijeme i mjesto vršenja radnje i glavne i sporedne likove. A sada ćemo preći na analizu bajke. Kako izgleda tijelo Sretnog princa? Tijelo sretnog princa bilo je od zlata, oči kao dva sjajna safira i u ruci mač na kome je bio kamen od rubina. Ko se sve divio kipu Sretnog princa. Kipu su se divili mnogi: gradski vijećnik, majka jednog djeteta i lastavica. Zašto je lasta kasno poletjela na jug? Zato što je riješila da ostane pored sretnog princa i pomogne mu. Gdje se smjestila kada je doletjela u grad? Lastavica se smjestila tačno između stopala sretnog princa. Šta je neobično primijetila na kipu? Neobično je bilo to što je kip mogao da plače. Šta je sretni princ ispričao lastavici o sebi? Ispričao joj je da je imao ljudsko srce dok je bio živ i da je imao bezbrižno djetinstvo. Šta je sretni princ tražio od lastavice? Od lastavice je tražio da bude njegov glasnik. Zašto lasta nije mogla odoljeti njegovim željama? Zato što se žalostila. Uvidjela je da je sretni princ iskren u svojoj namjeri da pomogne ostalima, a nije mogao bez njene pomoći. Koga su sve usrećili sretni princ i lastavica? Sretni princ i lastavica usrećili su siromašnu majku i njenog bolesnog sina, mladića koji je trebao da završi pozorišni komad, i djevojčicu koja je prodavala šibice po čemu su njih dvoje bili slični lasta i sretni princ su imali dosta sličnih osobina oboje su bili nesebični i imali su dobro srce da li je lasta bila svjesna posljedica koje će imati ako ne odleti sa svojim prijateljicama lasta je bila svjesna posljedica ali je i pored tog saznanja ostala uz princa. Šta se dogodilo sa dolaskom zime i hladnijih dana. Sa dolaskom zime lastavici je bivalo sve hladnije i na sve načine je pokušavala da se zagrije, ali uzalud. Gdje su završili sretni princ i lastavica. Sretni princ i lastavica su završili na smetlištu kako odrasli vide svijet oko sebe, a kako ga vide djeca. Gledano dječjim očima svijet je zapravo jednostavan i sve se može pobijediti uz pravog prijatelja i malo ljubavi. Dok odrasli žele moć, važan im je spolješnji izgled i niko od njih ne živi za smisao života, a to je ljubav. Sada ćemo pogledati koji su to dijelovi bajke. Prvi dio bajke jeste opis lika sretnog princa. Drugi, lastino usjeljenje na kip sretnog princa. Zatim njeno upoznavanje sa sretnim princom. U druženim snagama sretni princ i lasta pomažu ljudima kojima je pomoć potrebna. Sretni princ ostaje bez svog sjaja Dolazak zime i lasti na smrt, odnošenje kipa sretnog princa u livnicu na topljenje i na kraju nošenje kipa sretnog princa i laste na smetlište. Za domaću zadaću ćete imati da prepričate u svesci bajku Sretni princ na osnovu dijelova koje smo izdvojili. To bi bilo sve za današnji sat. Do sljedećeg susreta, ostajte zdravo i čuvajte se. Pozdravlja vas vaša učiteljica Azra.